Opatiju je od početka godine posjetilo 90 tisuća turista koji su ostvarili više od 300 tisuća noćenja. Samo u srpnju u Opatiji se odmaralo više od 30 tisuća gostiju. Primorsko-goranska županija želi procijepiti 60 do 65% odraslih stanovnika. Iza Zagreba trenutno smo druga županija u Hrvatskoj po broju cijepljenih. Objavljen javni natječaj za potpore poljoprivrednim gospodarstvima vrijedan 1 milijun kuna. 2 pogotka Drmića za novu pobjedu Rijeke, Rijeka Istra 2-0. Mlađi juniori vaterpolo kluba Primorje s prvenstva Hrvatske u Šibeniku vratili su se sa zlatom oko vrata. U finalu su uvjerljivo nadigrali vaterpoliste Juga. Vrijeme sutra djelomice sunčano, vruće i sparno, uz promjenjivu naoblaku mogući su lokalni pljuskovi i grmljavina ili mjestimična kiša. Opatiju je od početka godine posjetilo više od 90 tisuća gostiju koji su ostvarili 300 tisuća noćenja. Kraljici turizma je i srpanj donio dobre turističke brojke. U našem gradu se na dnevnoj bazi odmara oko 6 tisuća gostiju, a od početka srpnja posjetilo nas je 30 tisuća gostiju koji su ostvarili preko 120 tisuća noćenja. Kada gledamo prošlu godinu, to je neki 35% više. U odnosu na srpanj rekordne 2019. godine, Opatija je ostvarila 73% turističkog prometa, što je odličan rezultat. Gostima su uz sigurnost i dobru epidemiološku situaciju kao glavni motiv dolaska i sve drugo što Opatija može ponuditi. Da naši gosti uz odmor na plaži uživaju i na odmoru na prirodi, u prirodi, na parku prirode Učka i u ostalim aktivnostima na otvorenom. Ono što svakako cijene je vrhunska gastronomija. Opatijska rivijera je jedna od najpoznatijih destinacija u Hrvatskoj upravo po odličnoj hrani. Ove godine gost traži odmor u svojevrsnu izolaciju te izbjegava velika okupljanja i gužve. Potvrdila nam je to i gospođa Sandra Kinkela, vlasnica vile za odmor. Najviše gostiju nam je Austrijanaca i Njemaca, oni su gosti visoke platežne moći, tako da oni zapravo, osim što uživaju u vili sa bazenom, uživaju i u svemu što me pitaju, znači ja im preporučam razne restorane. Primijetili smo da su zapravo gosti koji traže, osim uživanja u kući s bazenom, znači iznajmljivanje recimo ne znam nekakvih gumenjaka, glisera. Sad po novome im preporučam poklon na Učki, pa vole to pogledati jer im je zaista predivno za pogledati i uživati u prirodi. Odu na razne izlete do Istre. S gostima su ove godine zadovoljni i turistički djelatnici koji prodaju brodske izlete. Vjerujte mi, bolje nego prošle godine, više je gostiju, dobri su potrošači, hoće ići na izlete, baš sam oduševljena evo ove godine s gostima. Ova turistička ponuda uključuje uglavnom posjet jednom ili dva otoka uz ručak. Cijena nije visoka, za dva otoka to je nekih 300 kuna, za jedan otok nekih 200-220 kuna, sve im je uključeno, isplati im se i vrlo rado idu. Opatijske goste niti današnja kiša nije obeshrabrila. Ne smeta im, kažu, jer Opatija osim sunca i mora nudi i ostale sadržaje. Šetamo, idemo u shopping i sjedimo i uživamo u okolišu. Konačno uživamo u malo svježine nakon onih sparina koje su nas pratile ovog mjeseca. Kod nas su temperature išle do 36 stupnjeva. Dolazimo iz Austrije i zaista uživamo. Ovdje nam je zaista lijepo, more je čisto, hotelski smještaj je savršen, a hrana je odlična. Posjetili smo muzej i razgledali izložbu Picasso i Miro i bilo je jako zanimljivo. A za sve one koji se zažele i malo zabave, tu je svakako ljetna pozornica koja je ove godine već ugostila brojne poznate glazbenike. I ostatak sezone donosi odličan koncertni program i goste Luku Šulića, Džibonija, Crvenu jabuku i Parni valjak. Povijesne znamenitosti, kulturna događanja i more, dio je onoga što turiste privlači u Rijeku. Sjetio sam mnogo toga. Bio sam na Trsatu, te razgledao znamenitosti diljem centra grada. Najbolja stvar su miromobili. Jako su jeftini i zabavni. I njime sam se spustio od Trsata do centra grada. Posjetit ćemo mnoge stare građevine, luku, te pokušati dobiti doživljaj života u Rijeci.
Trenutno u gradu koji teče boravi oko 3000 turista. We visit Rijeka by train, by the night train. U Rijeku smo došli noćnim vlakom koji ide od Praga do Rijeke. Uživali smo u vlaku, a sad uživamo i ovdje. Sada smo u šopingu, došli smo i nešto pojesti. Za sada nam se najviše sviđa centar grada. Iz godine u godinu Rijeka se iz industrijskog transformira u turistički grad. Prije smo bili u Senju, a sad smo došli na 2 dana u Rijeku. Tek krećemo u razgledavanje, ali za sad nam se sviđa. Gužvu u gradu osjetili su i u trgovini s originalnim riječkim suvenirima. Dolazi znači puno turista, zanimaju ih najviše majice, šalice, ručni radovi, znači torbe, ruksaci i takve stvari. Zbog velikog broja turista, ugostitelji zadovoljno trljaju ruke. U svakom slučaju smo zadovoljni, čim je terasa puna znači da radimo bolje. Moram reći da bi bilo lijepo da je ovakav posao krenuo puno ranije, ali nažalost unazad 2 do 3 dana mi osjećamo pojačani promet. Nadam se da će to potrajati. U prvih 6 mjeseci ove godine ostvareno je 50% turističkog prometa u usporedbi s rekordnom 2019. godinom. Sudeći po broju turista na Korzu, ostatak ljeta bit će još bolji, ali sve će ovisiti o epidemiološkoj situaciji. Na snagu su u ponoć stupile strože mjere za područje Hrvatske obale. Mjere koje je donio nacionalni stožer tako obuhvaćaju i Primorsko-goransku županiju i zapravo su na tragu onih od prije 2 tjedna koje je donosio naš županijski stožer, a nakon toga ih je nacionalni ublažio. Mi smo bili ispred svoga vremena. Naime, donijeli smo odluke preventivno da bi ih ukinuli, a onda i oni isti donijeli strožije nego što smo imali mi. Tako da je ovo pitanje zapravo balansiranja između jedne socijalne uključivosti građana i zdravlja naših građana, ali i spasa gospodarstva. Županijski stožer, dodao je župan Komadina, donosit će odluke koje će omogućiti društveni život bez da se ugrozi zdravlje. Balans je moguće postići i naša županija to već radi, zaključio je Komadina. Mićović je dodao da ova sredina snažno želi uspješno prebroditi COVID i izaći iz epidemiološke krize. Pozivam evo još jedanput na jedno zajedništvo svih subjekata dionika unutar tog sustava, prije svega naše građane, i sa vrlo velikom zadovoljstvom prihvaćamo odnosno ove mjere koje su sada obznanjeni od nacionalnog stožera i siguran sam da one nisu usmjerene prema tome da ljudi ne socijaliziraju, da se ne okupljaju, nego upravo obrnuto, da ta okupljanja budu u okvirima onoga mogućega. Ova županija je zelena i takvom želi ostati. Jučer je bilo 5 novootkrivenih zaraženih osoba. Udio pozitivnih u proteklih 7 dana iznosi samo 0,68%. 14-dnevna incidencija je odličnih 31,56. Broj testiranih uglavnom prelazi 1000 ljudi dnevno. Da je poziv našim ljudima, našim građanima i dalje otvoren. Naši su građani pokazali dosta visoku svijest i za tome sam im zahvalan. Cijepljenje odlično protječe. Primorsko-goranska županija po broju cijepljenih na visokom je 2. mjestu u Hrvatskoj iza Zagreba. Cijepljenje na zametu će se po principu otvorenih vrata odvijati svakog dana od 8 do 14 sati tijekom cijelog kolovoza. Dostupna su sva 3 cjepiva. Novim mjerama ograničen je broj ljudi na javnim okupljanjima na 1000, ali to se ne odnosi na sportske događaje, pa tako se neće odnositi ni na predstojeću međunarodnu utakmicu na Rujevici između Rijeke i Malteške Gzire United, pojašnjava Mićović. No COVID potvrda će biti potrebna za ulazak na stadion. Mislim da neće biti nikakvog problema da se okupi veći broj ljudi, ali će to biti nadzirano, kontrolirano pri ulazu, da li ti ljudi imaju potvrdu. I nije potrebna dodatna nekakva zahtjev za to, jer su to već načini kontrole i epidemiološkog nadzora uspostavljeni dosta kvalitetno. Od danas na javnim okupljanjima može biti do 50 osoba bez COVID potvrde ili najviše 1000 njih s potvrdom. Na privatnim okupljanjima, vjenčanjima i slično može biti 15 osoba bez potvrda uz pridržavanje mjera. U ugostiteljskim objektima kategorije barovi može biti prisutno najviše 1000 gostiju uz COVID potvrde. Produljeno je trajanje valjanosti potvrde o cijepljenju i preboljenju bolesti na 270 dana ili 9 mjeseci. Ranije su potvrde o primitku 2 doze cijepiva, odnosno preboljenju bolesti, trajale 210 dana, odnosno 7 mjeseci.
Novotvorena dionica Istarskog ipsilona na dijelu Cerovlje-Lupoglav zajedno sa odmorištem Rebri, duljino 13 km, povezivat će punim profilom autoceste Pazin i tunel Učku, te na taj način spojiti Istru sa ostatkom Hrvatske. Radovi su trajali se ukupno 2 godine i 8 mjeseci, no autocesta je dovršena 4 mjeseca prije krajnjeg roka. Ceremonija otvorenja započela je hrvatskom himnom u izvedbi Ivane Husar. Srce bije. Nova dionica pružiti će veću sigurnost, smanjiti zagušenje, skratiti vrijeme putovanja te uvelike olakšati ulaz turistima. Na svečanosti prisustvovali su i premijer Vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković, generalni direktor Bina Istre Dario Silić, istarski župan Boris Miletić te Oleg Butković, ministar mora. Svečanost se zatvorila blagoslovom biskupa monsignora Ivana Milovana. 95% su radile hrvatske građevinske kompanije, 1000 ljudi radilo na gradilištu, to je jako bitno jer time dodatno povezujemo Istru sa ostatkom Hrvatske, to je žila i kucavica za gospodarstvo, jel, tako da 95% turista ovom dionicom prometu je preko 5 milijuna korisnika turista godišnje i preko 15 milijuna korisnika u godini. To je jako bitno, a ponajviše jedan od najvažnijih argumenata dupliranja ove dionice je smanjenje broja nezgoda, budući da na ovoj dionici bilježimo i najveći promet, a nažalost i najveći broj prometnih nesreća, a time i poginuli. Ovo je veliki dan i za Binu, ovom javno-privatnom partnerstvu jako nam je pomoglo Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture, ministar Plenković, premijer Plenković, Ministarstvo financija, bez njih zasigurno ova dionica ne bi dugo vidjela svjetlo dana. Napredujemo i dalje prema tunelu, druga cijev tunela Učka pa i do Matulji, već smo ugovori potpisali za drugu cijev tunela 1,5 milijardi kuna, a ideja je da započnemo prije 22. i dionicu do Matulji, tako da spojimo Istarski ipsilon skroz do zaobilaznica Rijeka i time da se dođe za 2,5 sata od Pule do Zagreba. Dobar dan. Može. Zaista veliko je zadovoljstvo danas biti u prigodi ovdje u ime Vlade. Ne samo otvoriti ovu dionicu, nego konstatirati da se završava, kompletira jedan veliki projekt za Istru, za promet, za gospodarstvo, za turizam, za sigurno prometovanje našim autocestama, integracija Istarske županije u mrežu hrvatskih autocesta. Predivan osjećaj, hvala i Bina Istri i Ministarstvu prometa, Ministarstvu financija, svim kolegama u Vladi koji su učinili maksimalne napore da ovako sustavno, konkretno izgrađujemo Istarski ipsilon i vjerujem da ćemo do kraja mandata ove naše druge vlade završiti i tunel Učku i na taj način kompletirati cijeli projekt. Ova je dionica dio faze 2B1 Istarskog ipsilona, a obuhvaća izgradnju drugog kolnika autoceste od čvora Rogovići do čvora Vranja u dužini od 28 km. Sveukupna vrijednost novotvorene dionice je 550 milijuna kuna. Kako doznajemo, sredinom kolovoza biti će pušteno promet dionica Lupoglav-Vranja, koja je udaljena 2 km od tunela Učke. Nastava gradnje ceste do Matulja trebao bi biti dovršen do 2025. godine. Trenutno su prometnu infrastrukturu ulaže više od 25 milijardi kuna. Lučka kapetanija Rijeka jučer imala 2 akcije spašavanja. Jedna je bila jučer poslije podne, dakle kod Selca, gdje je čovjek penjao se pa se ozlijedio. Tu bih naglasio jednu dobru međuagencijsku suradnju, tu je bila prisutna i HGSS. Njihov spasilački tim je osobu koja je zadobila teže ozljede prilikom pada sa stijene predao hitnoj medicinskoj pomoći. Druga akcija spašavanja dogodila se pola sata kasnije. Radilo se o prevrnuću brodice ispred rajske plaže na otoku Rabu. Dvoje starijih ljudi, Francuza je bilo, sjedili su na krmi, malo je došlo više juga pa ih je naplavilo i onda su bez nekakvih ozljeda, ali su onda završili u moru, potonula je brodica. Kapetanija je dala nalog da se i nakon prijave pomorske nezgode da se ta brodica podigne. Ljudima eto nije bilo, hvala Bogu, ništa. I zato su iz Lučke kapetanije Rijeka uputili apel građanima. Treba dosljedno pripaziti i gledati
konzumirati meteo prognozu. Danas, hvala Bogu, uz pametne telefone se to vrlo lako može i mikrolokacija odrediti, dobit ćete pravu prognozu što je i normalno ne izlaziti, ne izazivati nekakvu sudbinu jednim nekorektnim i nepametnim izlaskom na more. Turistička sezona je u tijeku, a bilježi se veći promet na moru nego prošle godine. Promet je sve veći, evo ja bih samo usporedio vinjete koje uvijek uzimamo kao nekakav pokazatelj. Na današnji dan lani, a to je bila godina, znamo da nije bila zbog kojih razloga dobra, smo izdali nešto više od 6.500 vinjeta. Na današnji dan je nešto manje od 7.500, dakle gotovo 1.000 vinjeta više. Veliki problem ljeti je i glisiranje. Vozači glisera trebaju biti svjesni da je zona visoke odgovornosti tamo gdje su kupači. U ovom zahtjevnom COVID vremenu županija će nastaviti poticati ugrožene skupine djelatnosti, rekao je župan Zlatko Komadina na preskolegiju. Među njima je i kultura. Potičemo izdavaštvo, tako da smo raspodijelili 100.000 kuna prošli tjedan, negdje za desetak u pravilu izdavača. Nakon što je županija pomogla poduzetnicima, sada će se s dodatnih 1.000.000 kuna pomoći poljoprivrednom gospodarstvu. Što će reći svih koji se bave poljoprivredom od OPG-ova do DOO-a do zadruga, kako bi poticali taj segment našeg gospodarstva u Primorsko-goranskoj županiji. Kad smo kod Gorskog kotara, na još 5 godina produljen je najam stana u Lokvama za potrebe udruge Vida. Riječ je o pilot projektu resocijalizacije bivših ovisnika, prvom takve vrste u Hrvatskoj. Županija je svoju imovinu, stan koji ima ukupnu površinu oko 125 kvadrata, dala na korištenje udruzi Vida, gdje su u stvari na stanovanje bili smješteni i sada su rehabilitirani ovisnici. Čime smo htjeli u stvari integrirati ozdravljene osobe u društvo, da se tamo zaposle, da žive u jednoj normalnoj manjoj sredini. Projekt je uspio, ljudi su se zaposlili i dobro su se snašli u novoj sredini, integrirali u društvo i zato će se ova potpora bivšim ovisnicima nastaviti, rekla je Marač. Uz to donijeta je odluka o ulaganjima u domove za starije. Tu svakako spada i ležajevi koji trebaju biti sa elektroničkim podizačima, koji trebaju biti antidekubitalni, znači jedan vrlo visoki stupanj pružene usluge za nepokretne naše stanare, tako da ove godine 100.000 kuna je dato Malom Karticu i 100.000 kuna Voloskom. Svaki dom nabavit će po 10 medicinskih kreveta, pojedinačne vrijednosti 10.000 kuna. Inače, pročelnica je istaknula 10 godina rada doma umirovljenika Kantrida po modelu Equalin, zbog čega on spada u vrh europskih pružatelja socijalnih usluga. Dom umirovljenika na Kantridi danas ima 3 certifikata, posjećuju ga pročelnici iz drugih županija i uče o modelu, a dom je postao i nastavna baza, zaključila je Dragica Marač. Teniski teren u sportsko-rekreacijskom centru Mlaka u potpunosti je obnovljen te stavljen na raspolaganje građanima. Riječ je o investiciji vrijednoj 350.000 kuna, a kojem je teren između ostalog dobio i novu kvalitetnu podlogu. Samo igralište je koncept umjetne trave, jedno od 10 najsuvremenijih igrališta takvog tipa trenutno u Hrvatskoj. Znači, podloga od 12 mm ispunjena sa kvarcnim pijeskom koja je pogodna i za rekreativce i za same aktivne sportaše. Novo postavljenu podlogu među prvima je isprobao riječki gradonačelnik. Uređenje novog igrališta isplativa je investicija s obzirom na veliku potražnju za teniskim terenima u gradu Rijeci. Ovdje će naravno svoje termine moći pronaći svi oni koji mogu rezervirati naravno te termine i putem aplikacije Rijeka Sporta. I nadam se da će jedan veliki broj sugrađana to iskoristiti. Znači, radno vrijeme će biti kroz ljetni period od 16 do 22, u zavisnosti od završetka ljetnih odmora ćemo prilagoditi, znači, i subotu i nedjelju korištenju samih korisnika. Cijena jednog sata korištenja terena je 40 kuna, odnosno 50 kuna ako se koristi rasvjeta. Nogometaši Rijeke pobijedili su Istru 2-0 u utakmici drugog kola prve nogometne lige. Prvenstveno velike čestitke mojim igračima
jer su odigrali jednu izvanrednu taktičku utakmicu. Uoči same utakmice opet smo izgubili nekoliko bitnih igrača, međutim oni su uspjeli u tako kratkom vremenu pohvatati te nove neke taktičke zamisli. Čestitke mom stožeru koji je skautirao Istru i apsolutno smo ih neutralizirali. Apsolutno imali milion pravih prilika i stvarno bila šteta da nismo pobjedili. Oni su zadržali apsolutnu ozbiljnost i uz podršku ove publike kojima se opet zahvaljujem, stvarno su odigrali do kraja koncentrirano, odgovorno i trebali smo utakmicu završiti s više razlike. Junak utakmice je definitivno dvostruki strijelac Josip Drmić. U završnici utakmice sa dva sjajna gola u 78. te potom u 82. minuti naplatio je sve propuštene prilike Rijeke u prvom poluvremenu. Da, prvi gol na Rujevici. Osjeća se odlično. Bilo je baš ono turbulentno. Imao sam, mislim, 400% šansi i nisam dao. Malo je palo povjerenje, palo je sigurnost, sve, ali vjerovao sam u sebe, vidio sam kako me ostali suportaju i podržavaju i rekli su ne daj se, ajde doći taj gol. I dali su oni meni malo pouzdanje, digli su me i onda ja, zahvalnost sa golom za ekipu i ja sam toliko sretan. Treća utakmica ove sezone, treća pobjeda za Rijeku. Utakmica protiv Istre bila je najbolja do sada, tvrdi trener Tomić. To je najbolja utakmica do sada. Protivniku smo vrlo malo ili gotovo ništa nismo dopustili, a mi smo imali bezbroj prilika. Tako da dobili smo tu neku čvrstinu što sam htio. Ponavljam, s taktičke strane izvanredno pripremljena utakmica. A momčad se priprema za novu utakmicu u četvrtak 29. srpnja. Na Rujevici stiže Gzira na uzvratnu utakmicu drugog pretkola konferencijske lige. U prvoj utakmici na Malti Rijeka je pobijedila 2-0. Još jedan trofej stigao je u vitrine vaterpolo kluba Primorje. Samo 10 dana nakon što su se u Kupu Hrvatske iskazali juniori, za novi su se uspjeh pobrinuli mlađi juniori, okitivši se zlatom na prvenstvu Hrvatske u Šibeniku. Mislim, to je jedno nevjerojatno iskustvo, zato jer tu su i velike ekipe poput Jadrana, Juga, Poška. I imali smo sastanke bez trenera, motivirali smo se poslije svake utakmice i prije svake utakmice. I onda nam se digla motivacija i kako se zove. I što je dalje odlazio turnir, to smo mi bili jači i više smo željeli tu medalju. Mogli smo to očekivati jer već smo bili prvaci par puta, ali opet trebalo se za to potruditi, bio je ipak težak put do toga. Ipak smo protiv Juga izgubili u skupini i eto, u finalu smo ih uspjeli pobijediti. Mladi su vaterpolisti ostvarili vrijedan podvig, posebice kad se uzmu u obzir izrazito teški uvjeti u kojima se igralo. U vrlo kratko vrijeme su se igrale utakmice i bilo je jako vruće i sunce. Taj najveći problem, ne samo što se tiče vrućine, nego i za tog odbljeska zbog golmana koji baš i ne vide loptu i tako dalje, igrača kad je primaju. Ali uglavnom, gledajući cjelokupno, mislim da možemo biti itekako zadovoljni. Nešto lošiju igru u skupini gdje su izgubili od Juga, mladi su vaterpolisti unaprijedili u nastavku prvenstva. I onda je bio teži put, naravno, protiv Jadrana koji je bio prvi u drugoj skupini. I njih smo uspjeli pobijediti na peterce i tako smo došli u finale. I u finalu smo svi smo bili nabrijani protiv njih jer smo ipak izgubili protiv njih u skupini. I svi smo se bodrili, trener. Imali smo super navijače, roditelje i eto. Mlađi su juniori Primorja pokazali veliko zajedništvo, a motiva za pobjedom nije nedostajalo. Ali gledajući dugoročno, mi smo već 9 mjeseci zajedno, bilo je za mene jedan veliki izazov kako igrače navest da shvate da su jako dobri. Da dobiju veliku količinu samopouzdanja i da uđu u turnir onako čvrsto i jako. 14-godišnji Viktor Tončinić je u manje od 10 dana podigao čak 3 pehara. Uz medalje za osvojeni kup i prvenstvo Hrvatske dodatno se okitio i nagradom za najboljeg igrača prvenstva. To su 2 godine stari dečki od mene. Ono nešto nevjerojatno kad su izrekli moje ime, nisam mogao vjerovati, dosta sam u šoku. Ali meni je bitnije da budemo prvi jer ovo je stvarno jako lijepa nagrada, ali meni je bitnije da dignemo taj pehar, da osvojimo zlato jer
da idem samo za pojedinačne nagrade, otišao bi igrati tenis. Uz nagradu za najboljeg igrača Primorju je pripala i nagrada za najboljeg vratara. Nju je sa 17 obrana od 22 udarca upućena na njegova vrata osvojio Mauro Ivan Čubranić.